njen znak. Carica diže ruku. 3, 2. Iza nas je 27. Terezijana, najveća carska manifestacija na ovim prostorima, naravno u gradu Bjelovaru. Kroz 4 dana brojni koncerti, brojni popratni programi za djecu, za mlade, ali i za sve uzraste ovdje u središtu Bjelovara. Terezijana je premašila sve rekorde, može se tako reći, što se tiče posjećenosti. Bilo je jako puno posjetitelja, ne samo iz Bjelovara, već iz svih krajeva. A Bjelovar Live i Bjelovar Live TV pratili su to od prvoga pa do posljednjega dana. U našem studiju ugostili smo brojne znane ličnosti. A što su oni rekli o ovoj godišnjoj Terezijani i kako su je oni doživjeli, poslušajte u našem prilogu. Kad ovako dođete u neko mjesto, što volite saznati o tom mjestu i o onom što se recimo događa kad negdje dođete? Ono što mene zanima je ono što je možda najvažnije kod nas, a to je koliko nas ima. Koliko je ljudi otišlo, koliko je ljudi otišlo, gdje su mladi, što rade mladi, imali posla, događa li se nešto. Ja sam čovjek koji kad piše pjesme, ja vam kradem od života. I zašto ljudi vole te moje pjesme? One nisu zahtjevne u izvedbi. Ja se ne moram upjevavati prije, dakle to su vrlo jednostavne pjesme, međutim te teme su uistinu životne i ljudi se u njima lako prepoznaju. To su pjesme uz koje su ljudi koji su se rodili možda prije 40 godina pa i više, u jednom trenutku su morali i odlaziti i bježati, i skrivati se, i nadati se, i rađati se, bogme i umirati, ali su se i vraćali. I na neki način ja sam onaj autor onih pjesama koje se izvode oko stola kad su različite fešte. Publika me naravno zna, ali je jedna stvar je kad te ljudi znaju kroz taj nekakav virtualni medij kao što je televizija, internet i slično. A druga stvar je kad ljudi osjete tvoju energiju i ti njihovu u trenutku kad staneš na stage. Tu se, ja mislim, onda definitivno rađa najčešće ljubav između izvođača i publike i to je ono za što ja živim, upravo ti live nastupi pred publikom i samim time onda je i odgovornost, ali i trema puno veća. Nije ovo prvi put da ste vi ovdje u našem malom gradu? Nije to iz vaše mali velike grad. Rijeke? To je veliki grad, velika scena, velike pozornice, veliki rock'n'roll. Iako se tim nekima ne čini to tako, mi smo jedan bend sa jako pozitivnom energijom. I onda neko ima neke predumišljaje, ne znam šta, misli se da li to je, da li to nije, ali to kad zasja u pravom svjetlu i kad je čovjek otvorenog srca da to primi, onda shvati da je to prava, čista energija, čiste ljubavi i dobrote. Čista energija ste vi svojom pojavom na scenom, svojom kostimografijom i tu vam se mora odati priznanje za tu originalnost i za inovativnost. Ko vam pomaže u tomu? Pa pomaže, svemir je uvijek tu u pomoći. Ok, ovdje naravno top, neće top radi na HRT-u, top to snima, ali imamo još jedan ovdje top. Kako je onda to biti carica, a makar na jedan dan? Pa nije ni na jedan dan, to je bilo na sat i pol. Svidjelo bi mi se ovaj moj neki aristokratski gen koji doista postoji i vidim da bi se lako mogao aktivirati. Terezijana kao manifestacija, kako vam se čini? Nisam puno bila tu i nisam puno vidjela, ali mi se čini sjajno, vidjela toliko puno ljudi, stvarno jako puno okupljeni. Vidjela sam i što je jučer stavljala na društvene mreže Renata Sabljak s prve večeri. Vidim da je interes veliki, da ljudi uživaju, ali to je lijepo, sve stvari koje se događaju na otvorenom, kad dođe neko malo ljepše vrijeme i onda kad je još osmišljena zabava, kad nije samo ono ajde dođi tu pa zabavljajte se, mislim da to ljudi znaju cijeniti da im je lijepo. Znači ovo je prva carica, ali neće biti zadnja. To ovisi o tome koliko sam se svidjela ekipi, ako me pozovu ponovo, ja ću ponovno uskočiti u lik. Jeste bili strogi prema podanicima? Ma nisam, ja sam više ova neka umiljata carska verzija, ne prvi put. Ako dođem treći put, onda će vidjeti kako sam. Sjajno, zaista Terezijana je postala nacionalna manifestacija, jest da je ona bjelovarska i naše županije, ali je ovo prešlo te sada okvire po sadržaju, po gostima, po interesu koji postoji ne samo u Bjelovaru, nego i puno šire od Bjelovara.
Ovo je postao jedan zaista prepoznatljiv događaj i čestitam svima koji su u tome sudjelovali i meni je jako drago i čast mi je da u ime Hrvatskog sabora mogu biti pokrovitelj ovakve manifestacije. Evo, bio je carski bal, vam ti koraci plesni idu iz tih vremena davnih? Ne, nešto drugo sam primijetio. U vrijeme Marije Terezije, nekad je predsjednik sabora bio ban. I sada Marija Terezija je naša Bjelovarčanka, predsjednik sabora iz Bjelovara, tako da smo dosta dobro pozicionirani, čini mi se. Imamo i caricu i bana onda, jel? Tako se čini. Ništa, hvala vam puno i vidimo se onda dogodine na Terezijani opet. Vrlo vjerojatno, zaista je lijepo i drago mi je ovdje doći, uvijek u Bjelovara, posebno kada su ovakva lijepa događanja. Terca na tišinu bila je stvar kojom ste se probili, koju ja vjerujem da nema osobe koja ju ne zna pjevat. A koliko je trebalo tu truda da se autorskom glazbom probijete na ovom našem tržištu, općenito glazbenom, gdje ima jako puno različitih bendova? Pa radili smo cijeli život da uspijemo preko noći. To uvijek komentiram kad kažu da je Terca bila odjednom preko dana. Je to preko dana izgledalo prema vani, ali nama je to jako puno prije toga počelo i puno više truda zahtijevalo od same Terce na tišinu. Dakle, a i nakon Terce trebalo nastaviti, zato što kad postaviš tako neku visoko ljestvicu očekivanja, onda ti imaš teret te prve pjesme tog velikog hita i stalno se pokušavaš riješiti toga i nadmašiti tu pjesmu. Mi to i dan danas radimo, ali nam je drago da imamo priliku i sve nam je to veoma zabavno. Koliko je klapsko pjevanje popularno, kod nas znamo Dalmacija ne može bez klape, ali evo čini se da ni kontinent ne može bez klapa više. Pa je, to je tako. Bjelovar ima svoju klapu i s njima smo se upoznali prije 10 godina. Mene to raduje, mene to veseli, ali nije to ništa čudno, Dalmatinaca ima i po i Sloveniji, Slavoniji i tu u Bjelovaru i sad sam bio u Nizozemsku, u Rotterdamu, tamo vam klapa ima, tako da vam je ništa čudno. Zna se za Dalmatinca da imaju sluh, da imaju tu melodiju u sebi koju nose. Dosta da vam je baka Dalmatinka, imate taj gen i onda i već ćete moći pjevati u skupite oko glasu. sebe 5 ljudi koji vole pismu i to. Možete li sad, gradonačelniče, odahnuti? Terezijana je sad skroz pri kraju, gotovo sve. Mogu odahnuti i mislim da me nećete vidjeti sljedećih nekoliko dana jer ću se uzeti onaj mali kratki godišnji odmor. Dobro, znači a nakon godišnje krećemo u nove pobjede jer Bjelovarsko kulturno ljeto nam je tu, Džizice nam je tu. Upravo tako, imamo puno tih građevinskih rada za završiti, tako da bit će tu dodatnog posla, ali moram sad i ja malo odahnuti. 1, 2, 3 dana treba pustiti. Dobro, gradonačelniče, hvala vam na razgovoru i ništa, pripremamo već 28. Terezijanu. Tako je, hvala vam. Čuli smo što su rekli naši sugovornici u svojim izjavama i ne ostaje nam ništa drugo za reći nego vidimo se na 28. Terezijani dogodine. Doviđenja, živjeli!